Poštovane dame i gospodo, drage prijateljice i prijatelji pametne i kreativne Hrvatske, dobar vam dan i dobro nam došli na 10. jubilarnu svečanu dodjelu donacija i stipendija Zaklade Adris. Meni je posebno drago da zaželim dobrodošlicu Adris grupi, Adris zakladi i da im čestitam na ovom velikom uspjehu. Da nismo mogli naći ljepše mjesto od atrija ove znamenite kuće koja nas podsjeća na ono najbolje iz naše prošlosti i snaži obvezu njegovanja znanja i stvaralaštva u hrvatskom društvu. Biti danas uz pametnu, mladu i kreativnu Hrvatsku znači biti na strani ljepše budućnosti. Čini mi se da nikada kao danas nismo imali manje prava na izgovore, a još manje na osrednjost. Nas u Adrisu raduje što nam rezultati omogućuju da pomažemo u stvaranju odgovornijeg i sretnijeg naraštaja naših ljudi, što putem Zaklade Adris 10 godina promičemo kulturu izvrsnosti, znanja i solidarnosti u hrvatskom društvu. Hvala članovima zakladnih vijeća, zakladne uprave i svima vama, dragi prijatelji, koji na bilo koji način pridonosite tim plementim ciljevima. Kada se priča o svijetu danas, onda se kaže mladih ima 20%. Kada se gleda budućnost, vi činite 100%. Hrvatske budućnosti, 100% svjetske budućnosti. Pogled u budućnost. Dakle, privreda, znanost, znanje, kultura. Ja ne znam nijedan događaj koji je uspio to sve skupiti kao ovdje.